Najbolji hrvatski paraplivač Dino Sinovčić prošle godine osvojio je srebrnu medalju na 100 metara leđno na svjetskom paraplivačkom prvenstvu u Manchesteru. To mu je treća medalja u nizu na svjetskim prvenstvima nakon dva zlata. Zahvalan sam i Hrvatskom paraolimpijskom odboru i plivačkom klubu Mornar na potpori koju mi pružaju cijelo ovo vrijeme. I evo, ove godine idemo po nova odličja. U ženskoj konkurenciji slavila Ema Mečić. Na svjetskoj smotri u Manchesteru priredila je pravu senzaciju i stigla do srebra na 400 metara slobodno sa 16 godina. Znači mi puno. Zahvalna što sam izabrana za najbolju parasportašicu i puno mi je vrijedno što sam najbolja parasportašica.